Hitna sjednica predsjedništva Bosne i Hercegovine završena je bez donošenja bilo koje odluke, kazao je predsjedavajući Milorad Dodik, naglasivši kako je odbio zahtjev da se vojska rasporedi na granici prema Srbiji i Crnoj Gori, jer to nije njena nadležnost. Dodik je kazao i kako je odbio zaključak o raspoređivanju centara za smještaj migranata na teritoriji cijele države. Ja ne mogu da prihvatim kao srpski član predsjedništva da se vojska raspoređuje na granicu prema Srbiji i Crnoj Gori. S druge strane, odbijena je i odluka vezano za raspoređivanje Frontexa, jer to samo znači da bi se one angažovali na granici prema Hrvatskoj, zato što je Hrvatska članica Europske unije, što znači da bi ta granica prema Hrvatskoj bila još tvrđa za migrante i da bi veći broj migranata ostao ovdje u Bosni i Hercegovini. To je jedan sa stanovišta interesa Bosne i Hercegovine, koja želi da se riješi migranata na svom prostoru. Jedna mazohistička odluka, jer bi ona samo povećala probleme migrantske krize. Džaferović je kazao da je predložio da se teret migrantske krize rasporedi na cijelu Bosnu i Hercegovinu i da nije korektno što Dodik to nije prihvatio. On je podcrtao da zagovara stav kada je u pitanju migrantska kriza, da naša zemlja mora putem državnih agencija zaštititi granicu od ilegalnih ulazaka migranata i da je to najefikasniji način rješavanja krize. Bosna i Hercegovina mora putem nadležnih institucija, dakle prije svega državnih agencija, da zaštiti svoju granicu od ilegalnih ulazaka migranata. Drugo, teret migrantske krize u Bosni i Hercegovini se mora rasporediti na cijelu Bosnu i Hercegovinu. Nije u redu da teret migrantske krize podnose dva ili tri kantona u federaciji sa posebnim naglaskom na Unsko-sanski kanton. Istovremeno, iz vijeća ministara predlažu angažiranje dodatnih policijskih snaga i vojske koje bi fizički spriječile ilegalne prelaske granice, no prema Dodikovom mišljenju Bosna i Hercegovina ima potpuno neefikasno i sterilno vijeće ministara. Smatram da je to nepotrebno, ostala člana dva predsjedništva smatraju da treba tražiti savjeta ministara tako nešto. Dakle, u skladu sa poslovnikom nije podržana ni ta zaključak na ovoj sjednici, i to ostaje za sljedeću sjednicu kao i ova, gdje sam preglasan od strane dvojice članova predsjedništva u pogledu Frontexa. Dakle, procedura govori da te dvije tačke će se vratiti na sljedeću redovnu sjednicu predsjedništva i ja ću to i učiniti na tim tačkama, pogotovo na Frontexu, potegnuti vitalni nacionalni interes. I dok je Komšić izrazio nadu da će Dodik do naredne sjednice promijeniti mišljenje, obzirom da je procedura takva da će ove mjere biti ponovno predmet rasprave na narednoj sjednici predsjedništva, ukoliko ponovno ne bude konsenzusa, a neki od članova predsjedništva tako odluči, može se pozvati na entitetski vitalni nacionalni interes.